U jutarnjim časovima smo primili dva pacijenta sa opekotinama iz Milana Blagovića u Lučanima u vrlo nestabilnom stanju. Obojica su intubirani, na respiratoru, životno ugroženi. Uključene su sve mere kardiopulmonalne reanimacije, potpora za kardiovaskularni sistem, potpora za disanje, potpora za diurezu. Tako da radimo na tome da pokušamo da stabilizujemo stanje, ali kao što sam već rekao, bojice su životno ugrožavajući. Ugroženi.